Već s najavom molitvenog skupa za haške optuženike u Mostaru, fra Mile Babić ocijenio je to klasičnom zloupotrebom i nazvao izdajom vjere. Tako razmišljaju Franjevci Franjevačke provincije Bosne Srebrne. Njih, zbog jasnog stava i Hrvate koji nisu pristalice HDZ-a BiH u općinama i kantonima u kojima ta stranka vlada, progone. Ne daju im poslove niti postica iz budžeta. Djecu im ne nagrađuju, ne daju im stipendije jer ih ima dovoljno samo za ministarske potomke. Brišu čak i one iz svojih radova koji se usude drugačije razmišljati ili ih pošalju na rasađivanje sadnica, iako su do jučer bili premijeri. Tako je bilo sa Draškom Dalićem, premijerom u kantonu 10 iz HDZ-a BiH, kojeg je HDZ smijenio jer je progovorio o stranačkom nepotizmu. Iza njega je ostala policija koja red zavodi kad ne radi, tako što našu ekipu propituje koga i što prati. Ništa čudno, jer i u kantonu 10 i u zapadno-hercegovačkom policijsko kolo vode skloni zloupotrebama i poslovanju sa automafijom. Dok trepneš, zbog takvih će sela i gradovi sa većinskim hrvatskim življem ostati prazni. Prostori sa dva smjera, pod zemlju i zemlje. I dok HDZ u svojim redovima štiti diskreditovani kadrove, ekonomija propada. HDZ-ova loša politika prelomila se i preko livanjskog sira. Umjesto 30 do Sinja u susjednoj Hrvatskoj putuje čak 300 km. Iako Livno ima suvremeni granični prelaz Kamensko, vrh stožerne stranke, ništa nije učinio da ga stavi u funkciju prevoza robe animalnog porijekla. I nedavna posjeta stranačkog vrha predvođena Čovićem bila je zamazivanje očiju, a stvarnost je nimalo lijepa za oči. Proizvodnja je stala, a Livno prodato. Apsolutno u Herceg-Bosanskoj županiji, sem nekakve primarne prerade drve, tako to možemo nazvati primarna prerada, to je cijepanje drva, dakle mi smo se vratili u vrijeme prije Austro-Ugarske, razumijete, Austro-Ugarska je imala razvijenu drvnu industriju u najbogatijem, opet ponavljam, šumskom bazenu u Europi, koji je ovdje najvećim dijelom na teritoriji naše županije. Dakle, imate cijepanje i raspilavanje drva i to je takozvana primarna proizvodnja. To je strašno. Ove ulice nekada su vrvile ljudima. Poznati livanjski korzo danas je pust. I dok se objekti zatvaraju, koferi pakuju, općina nema zvanične podatke o broju porodica koji su napustile Livno. Vodeći hrvatski demograf ozbiljno upozorava na mogući egzodus. A kako i ne bi kada su javna preduzeća pa i u Livnu postala filijale HDZ-a, posla ima samo za podobne. Poznajem ljude koji su primljeni u javno poduzeće Elektroprivreda Herceg Bosne koji za 3 godine apsolutno nemaju još sistematizirano svoje radno mjesto. Ne znaju šta im je referat, ne znaju šta im je posao. Za 3 godine nisu dobili čak ni stolicu. Ali uredno dolaze od 8 do 4 na posao, ostvaruju pristojne dohotke, a vidim to ćemo sad mi svi platiti jer već preko čujem Ferka da je najavljeno novo poskupljenje struje. Kako te sistem eliminiše u startu jer nisi njegov, pokazuje primjer Nijaza Goluba. On je svjedok, kaže, dobrog funkcioniranja partnerstva HDZ-SDA. Iako je bio najbolji kandidat za sekretara općinskog vijeća Livno, posao nije dobio jer, kako tvrdi, nije dovoljno veliki Bošnjak. Mene je najviše iznenadilo ovo kad sam čuo da je vijećnik Sabahudin Čupo rekao da ja nisam Bošnjak. Mislim, ne znam koji su to kriteriji, znači da bi trebao biti član SDA da budem pravi Bošnjak. Ne znam kako to, ili vade krv, jer određuju krvna zrnca, ništa mi nije jasno. Nijaz će pravdu, kaže, potražiti kod međunarodnih institucija, a da pravde ovdje odavno nema, primjer su upravo supružnici Krišto.